prve inicijative za osnivanje klastera nastale su kroz zajedničko sudjelovanje različitih tvrtki iz istoga područja na projektima tvornice za učenje i uvođenja lean alata u određenom dijelu poduzeća koje su kasnije bili osnivači klastera metala i plastike. Ciljevi klastera metala i plastike su ostvarivanje zajedničkih interesa, odnosno promoviranje i zastupanje zajedničkih interesa njenih članica. Osnivači su 10 tvrtki koje će se danas predstaviti na prezentaciji, ali klaster je otvoren za prijem članova i omasovljenje, da bismo kroz masovni pristup imali jaču poziciju u nastupanju prije svega na međunarodnim tržištima, na ostvarivanju ciljeva u područjima certifikacije proizvoda, povećanju konkurentnosti poduzeća i provedbi inovacija i implementaciji nekih zajedničkih projekata u kojima namjeravamo sudjelovati na projektima koje financiraju i sufinanciraju međunarodne institucije i državna tijela. Hoćete li se vi u klasteru, dakle, baviti pitanjem zapošljavanja, bržeg zapošljavanja mladih stručnih kadrova u poduzećima? Kažete 10 gospodarstvenika da je trenutno okupljeno. Jeste li vi općenito svjesni, dakle, toga problema ovdje, poslovnog okruženja u Bosni i Hercegovini, malih plaća i tako, odlazaka mladih, pogotovo onih stručnih? Naravno, jedan od osnovnih ciljeva klastera je, među 20 ciljeva koje ćemo također prikazati, danas je i poticanje zapošljavanja i zadržavanja djelatnika u našim poduzećima unutar i regije i cijele države Bosne i Hercegovine. Svjesni smo od toga da je odliv kadrova, pogotovo stručnih, jedan od najvećih problema s kojima se suočava bosansko-hercegovačka ekonomija i dugoročno to može biti velika opasnost za razvoj cijelog gospodarstva. Naravno, to je taj negativni utjecaj je polučio i neke za radnike i pozitivne efekte. Razine plaća se povećavaju kontinuirano, time se približavamo i dijelom, naravno, nismo u mogućnosti zbog snage bosansko-hercegovačke ekonomije parirati plaćama koje se mogu ostvariti u Njemačkoj. Međutim, imamo neke druge prednosti koje mladi ljudi ne mogu ostvariti u Njemačkoj. Prije svega, to je i njihovo prirodno okruženje, također niži troškovi života, ali mi kao klaster i svako pojedinačno poduzeće, osnivač klastera, radimo na tome da stvorimo okruženje u kojem će ljudi biti zadovoljni, u kojem će biti adekvatno plaćeni i u kojima će imati motivaciju dugoročnog zadržavanja. Evo, danas ćemo ovdje predstaviti nekoliko projekata koji se odvijaju na Fakultetu strojarstva i računarstva zajedno sa 10 poduzeća lokalnih ovdje. Radi se o projektu Lean Centra. Taj projekt u principu bi trebao pomoći lokalnim poduzećima kako bi bili učinkovitiji u svom radu. U samoj prezentaciji ćete vidjeti o čemu se radi. Ideja je tog projekta da zajedno izgradimo infrastrukturu ljudi iz poduzeća, ali i sa fakulteta, koji bi na neki način nastavili dalje pružati lokalnim poduzećima znanja i iskustva iz područja Lina. Drugi projekt koji se ovdje odvija je projekt Tvornice za učenje. Projekt Tvornice za učenje je nešto novo sigurno na ovim prostorima, ja ću reći cijele bivše Jugoslavije, koji bi trebao stvoriti, već smo izgradili taj prostor koji je veličine negdje 500 kvadratnih metara, u kojem bi se kojim će se proizvoditi proizvod i naravno nije cilj da proizvodimo proizvod, već da nudimo znanja i iskustva iz područja proizvodnje uz primjenu novih tehnologija. Gdje se nalazi taj prostor? Prostor je na Fakultetu strojarstva, računarstva i elektrotehnike. To je bila stara radionica u kojoj smo mi radili, ona je sada kompletno renovirana i opremljena dijelom nove opreme
koja je, možemo reći, nešto novo na ovim prostorima, što bi moglo pomoći poduzećima koja se bave montažnom proizvodnjom montažnih proizvoda, ali kako tu montažu raditi učinkovito, efikasno i uz što manje troškova. Znači da bi bili konkurentni. Dobro, kolika je uloga općenito gospodarstvenika u ovom projektu, kako ste to zamislili? Ova mladi ili mladi inženjeri koji će, dakle, biti u toj tvornici za učenje, koji će oni imati priliku, dakle, dolaziti u te tvornice koje sudjeluju ovdje u ovom projektu, kako će se povezati nezaposleni sa gospodarstvenicima? Evo, ja ću ovdje reći još jednu stvar koja je jako važna. Da bi ovaj projekt tvornice za učenje uopće bio moguć, tu smo pomoć imali i od županija i one su finansirale renoviranje ovog prostora. Pored samih novaca od projekta, mi smo dobili i dio novaca i od samih poduzeća. Oni su zajedno s nama učestvovali u izgradnji same tvornice, a kroz seminare koje ćemo nuditi u okviru tvornice za učenje, koje će biti danas ovdje i dijelom predstavljeni, stvorit ćemo uvjete i mjesto gdje će se susretati ljudi iz privrede, ljudi iz akademske zajednice, naravno naši studenti. Znači, jer nemoguće je u normalnoj tvornici učiti raditi, učiti praktično dobivati nova znanja, jer oni moraju proizvoditi. Mi imamo sad prostor koji je praktično tvornica, ali on služi za učenje i prenošenje znanja i mjesto za razmjenu iskustava i iz proizvodnje, ali i dobivanje novih znanja iz područja akademske zajednice, akademskih znanja. Unutar ovoga projekta još možda je važno naglasiti, mi imamo partnere iz Njemačke, znači Tehnički univerzitet Darmstadt, Bochum, koji nam na neki način, naravno tu je naš prezent iz Splita, koji nam pomažu i mi polako ulazimo u mrežu sveučilišta koja se bave tvornicama za učenje i to predstavlja ogromni potencijal koji će biti sigurno dobra prilika za naše poduzeće da dobiju najnovija znanja iz područja novih tvornica. Kad se kažete poduzećama, što se tiče njih, ovdje vidimo da su oni uglavnom iz Zapadno-Hercegovačke županije. Jel se konkretno odnosi, dakle, samo na ovu županiju, sveučilište u Mostaru, ili se odnosi na cijelu regiju Hercegovine? Pošto su ova projekta bila fokusirana na Zapadno-Hercegovačku županiju, zato se ta poduzeća samo iz te dvije županije. Naravno, ovdje će biti nešto govora i o klasteru metala i klasteru koji je formiran, ali klaster je planiran za cijeli prostor cijele Bosne i Hercegovine. Znači, mi smo krenuli sa ova dva projekta, koji je fokusiran na ovu županiju, ali planiramo to još i na Znači li to da studente po završetku čeka siguran posao, odnosno da za gospodarstvenike se može riješiti problem nedostatka stručne radne snage? Pogledajte, mi ovdje ćemo u pozivan način imati mogućnost našim studentima damo malo više praktičnih znanja, tako da će oni puno brže i puno lakše se uklopiti svakodnevni rad, a već danas naši studenti nemaju problem za zapošljenje, znači ja ću reći studenti strojarstva i računarstva bez problema se zapošljavaju, naravno oni možda imati znanje i praktična i teorijska, ali za sada nije problem. Već nekog godina smo prepoznali, posebno mi iz privatnog sektora i znanstvena zajednica fakulteta strojarstva i arhitekture u Mostaru, da je potrebno stvariti jednu dobru suradnju međusobnu, znači i znanstvenog i stručnog rada, razumijem, treba povezati, razumijem, sa privredom, osnovno sa proizvodnjom, evo u našem klasteru sa metalom i plastikom, i u tom dijelu, razumijem, pokušavamo pronaći nove projekte, novi oblik suradnje, proširenje suradnje, razumijem, i svi zajedno moramo raditi na osposobljavanju i edukaciji i školovanju stručnih ljudi, inženjera, znanstvenika i tako dalje, da bi se proizvod, to sve moglo pretočiti u jedan proizvod i dati prave rezultate. Znači, bez znanja i ulaganja u znanje, nema kvalitetnih, dobrih, izvozno sposobnih, izvozno sposobljenih proizvoda u prevanju. Koliko općenito u gospodarstvenici prate razvoj tehnologija, evo vi ste na čelu jedne uspješne firme u Posušju, pa, to ide
relativno sporo, polako i tako dalje, ali evo, kroz ovaj klaster mi smo već nekoliko puta bili da tako gledamo u Europi, a posebno u Njemačkoj, na raznim školovanjima, edukacijama, prezentacijama, mogućnosti razvoja, inovacijama i tako dalje. I tu ima jako, jako puno prostora, ono znači za razvoj, a i time za potencijalne kupce, razumijem, onaj, u Europi gdje je naš nekakav cilj da izvozimo, da radimo, mi već Europa se izvozi preko 80% svojih proizvoda, a to izvoz proizvoda na europsko tržište nema bez dodane vrijednosti, a dodane vrijednosti nema bez znanja. I to je sve skupa jedan krug zatvoreni koji trebamo podržavati, razvijati, poticati i tek tada ćemo biti, da tako kažem, proizvodno spremni za europsku utakmicu. I samo kratko za kraj, kakva su vaša iskustva? Imamo mi ovdje na području Bosne i Hercegovine dovoljno mladih stručnjaka za upošljavanje u tako velikim firmama, industriji općenito. A svakodnevno pričamo o tome kako mladi odlaze, nisu zadovoljni sa situacijom u našoj državi. Pa dobro, ima tu puno faktora zašto ljudi odlaze, razumije tako. Ja sam trebao sve stvoriti sa ukupan ambijent, razumije, da bi se mladi ljudi zadržali tu, razumije, što znači, ne znam da, poreza, od plaća, od doprinosa, od političke ukupne situacije, razumijem, da ljudi vide neku budućnost, ljudi za školovanje djece, za, ne znam, stabilnost, za mirovinu, za puno faktora je tu, nije samo razumijem, tu plaća, ali mislim da je ovo što se tiče proizvodnje važno da mladi ljudi odu vani, da će sigurno tamo će puno toga više naučiti, vidjeti šta je život u Europi, razumijem, kakav to rad, razumijem, tako dalje. I vjerojatno dobar dio razmišlja dotle se sposobiti da takva je naša industrija, naša privreda, da može, pa i država sa svojim porezima, da može dijeliti one veće plaće i tako dalje. Ja sam uvjeren da sigurno da sa plaćama u Europi i ovdje moramo stvoriti, da tako kažem, nekakav jednake uvjete, inače danas je slobodno tržište rada, prema tome ljudi rade jednako, ne znam, u Zagrebu, u Frankfurtu, sve jednako.